Nakon ovog bermudski trokut izgleda kao dječji bazenčić. Kažu da je ovo mjesto na kojem ocean gori. Stigli smo. Platio si mi da te dovedem ovamo. Ali pitanje je, zašto? Tražim jedan auto. Tvorci priče o igračkama 3 vam predstavljaju. To je nekvi! Kada je zadatak ovako opasan... Najbolji svjetski špijuni. Ovo je bilo za dlaku. Oslonit će se na pomoć pobjedničke momčari. Poželi mi sreću. Sledi Kompić. U Ljeviti uricu. Dobrodošao na veliku nagradu svijeta. Iz Disney Pixar studija. Nisam se dostojno predstavio. Flynn McFinn. Britanska tajna služba. Ja sam Šlep. Vučna služba. Ovog ljeta trebam tvoju pomoć. Molim? U utrci koja će ih voditi oko svijeta. Bono arigato! Hola, la! Dobrodošli na međunarodni terminal. Ma ne, opet. Doživjet će više uzbuđenja. Slušaj, nije ti ovo kurbla bistra? Prkat puljem. Stišlo me. Prdončik puzem. Više opasnosti. Evo ga! I više pustolovina nego ikad do sad. Juriću! Sve! Sad ću ja biti s tebe kao što si ti uvijek bio s mene! Napadači zatvaraju obruč sa svih strana. Ovo tu je baš smešno. Audi 2. Čuje ja ti zvan karate. Paca! Paca! Uskoro u kinima, u Disney digitalnoj 3D tehnologiji.